Ušli smo u zonu mirnog leta, što znači da je festival krenuo, da u 2 kina dnevne i 2 večernja idu projekcije. Mislim da imamo super program, bolji možda nego inače. Nadam se da će publika to primijetiti. Tradicionalno na Motovunu veliki filmski kviz samo za prave filmofile. Nemate ovdje što tražiti ako ne znate koliko ljudi je Rambo ubio u Rambu 1. Bodova pobjeda SHS. SHS osvaja Grand Prix velikog filmskog kviza u Motovunu. Od specijaliteta današnjeg dana imamo film Nosorog redatelja Olega Sencova, koji je zapravo dugo priča ovog festivala, sada na kraju i zbog toga što je u ovom trenutku у рату за українську війську. Я не можу презентувати цей фільм особисто, тому що знаходжусь зараз на війні, на Донбасі, через російську сторону. А ну иди сюда. Prije toga dodjeljujemo nagradu 50 godina koju dodjeljujemo hrvatskim filmskim radnicima koji su pola stoljeća izdržali u tom poslu. Ove godine tu nagradu dodjeljujemo jednom čovjeku koji je iza kamere, koji možda nije toliko poznat širokoj javnosti, ali je apsolutno rekorder jer je 55 godina snima filmove. Dakle, prvi film je snimio prije nego što je čovjek sletio na mjesec, a zadnji je snimio prije nekoliko tjedana. Kad vam iz amaterizma, kad pređete u profesionalno, a pa vam hobi postane posao, to je onda prekrasno. To je, ja mislim, nešto najbolje na svijetu. Mnoge profesije ljudi ili studiraju jedno, rade drugo, nisu zadovoljni i sve to. Ja sam prezadovoljan i evo i to je nagrađeno ove godine u Motovunu. Krenem pričati koliko je mito bitan, ne samo našem filmu, regionalnom, europskom, svjetskom, trajalo bi predugo. Tako da bih ga pozvao da nam se pridruži i da mu damo ovu nagradu. Inače, mito je i na mom filmu radio, a debitira mislim sa Radetom u Gravitaciji. Tako da to je zaista jedna divan period. Zahvaliti Motovom film festivalu što nagrađuje i ljude iza kamere, jer to je jako rijetko. Vjerujte mi, ne bi toliko dugo izdržao da mi to nije bila ljubav i rad dugogodišnji.